struku i odlučila je ne ići sa cijepljenjem djece, mladih, adolescenata, tineđera, jer ne postoji niti jedan valjani argument za cijepljenje djece. I evo, važno je da je Velika Britanija izašla s tom porukom. Rekli su da jedino tamo gdje su baš rizični klinci, bolesni, gdje imaju neke teške bolesti i tako dalje, da onda cijepljenje protiv covida ima smisla. Nadam se da će i naši vladajući pogubljeni stožer slušati evo poruke koje isto dolaze izvana. Vidim da se sada veliča na sve strane švedski glavni epidemiolog Tegnell, to vam je onaj kojeg su drvljem i kamenjem napadali naši oštromjeraši. I žalosti malo ta činjenica koja ispada kao da su pripadnici neke, ne znam, lockdown sekte koja škrguće zubima i svi koji misle drugačije automatski lijepe im neke etikete i ljude difamiraju na sve moguće i nemoguće načine. Dakle, ovo je sjajna vijest. Nema smisla cijepiti nikakve naše klince i tineđere. Ono što je zanimljivo, tko će podnijeti odgovornost? U Hrvatskoj nekoliko tisuća ljudi su cijepili svoje klince na poziv Beroša, Capaka i te ekipice, a onda su oni mudro isturili svoje zamjenike van koji su pozivali cijepite djecu. Sada vidimo da nigdje se ne cijepi klince i vidimo da su poruke vrlo jasne. Na koncu znamo da COVID nije opasan uistinu za djecu, za mlade, za zdrave ljude, nego da su rizične skupine naši starci, nemoćni, bolesni ljudi koji imaju narušen imunosustav. I sada je legitimno pitanje tko će odgovarati za još jedan promašaj stožera u Hrvatskoj koji niže jedan za drugim, za trećim, za petim, za desetim pogreškama u cijelom procesu, u sustavu i uistinu su potpuno pogubljeni. Mi i dalje nastavljamo govoriti istinu, svjedočiti istinu. Ono što bih ja volio da ljudi koji su odabrali po svojoj savjesti cijepiti se, neka su se cijepili, oni imaju na to pravo. Kao što su ljudi izabrali ne cijepiti se i oni imaju na to pravo. I mislim da pojedini političari, PR, opinion makeri i redatelji sjena i obmana namjerno koriste po staroj rimskoj zavadi pa vladaj kako bi podijelili naš narod. Dakle, čovječe, ko se cijepio, se cijepio, ko se nije cijepio, se nije cijepio, ali nemojmo druge difamirati, nemojmo druge pljuckati i teško žigosati zato jer imaju pravo na svoj stav, zato jer svi imamo pravo na slobodu.